Što se tiče našeg samostana i muzeja, evo, nekako većinom je sve to ispričano, ali ovaj naš je samostan, mislim, Franjevci su došli u 14. stoljeću na ove prostore i ovaj prva crkva je bila ovdje dole niže u, ovaj, u gradu, znači u Funjci, na lokaciji je drugoj uglavnom. Ovdje su u 16. stoljeću prešli na ovo brdo. Ovaj, i sad evo tu su, znači njih je ovdje 7 živi u samostanu, a i obavljaju ono sve što treba, znači tu ovaj, u našem samostanu i u župi. Crkva je, ova sad crkva naša je 19. stoljeća, arhitekt Josip Vancaš i oslikao Josip Poizner. Što se tiče, kažem, muzeja i ove zgrade muzejske, ona je srušena prije 20 godina zbog dotrajalosti, tako da je sad i novija i postavka i neki 7 godina kako je otvorena u ovom obliku. Imamo ovaj, na 3 kata muzej i dosta eksponata, znači preko 2-3 tisuće, ne znam, ovaj sad baš tačan broj, ali u prvom dijelu ovom, u ovoj muzeju se nalazi i etnografski dio i rudarski. Ovaj, ovaj imamo rude, minerale, oružje, oruđe, Osmanlijsko carstvo, imamo etnografski dio, rekla sam, i kovački alati. Imamo biblioteke, znači staru i novu. U staroj biblioteci ona baš koristi se najviše za istraživanja, tako ovaj, da imamo tu preko 10.000 naslova. Nova je preko 40.000 naslova, nas malo više koristi, tako da naša djeca, evo i sad u ovom vremenu, vjerojatno što smo dosta kod kuća i to, dosta imamo čitača, znači duđi nam ovaj, članarna, eto sad za sad i onaj, besplatno, pa tako nam duđu čitači i ovaj, imamo nekih preko 120 negdje članova otprilike, duđu čitati i lektire, najviše djeca tako za školu. Malo smo imali prošlu godinu i grupa ovi djeca školska dolazile su, ali nije to kao što je bilo prije. Tako da je skroz mal broj ovaj posjetitelja bilo. Većinom to su posjetitelji iz Bosne i Hercegovine. Imamo na sljedećem katu isto dosta ovaj, onog misnog ruha, znači Franjevačka zbirka. Tu nam je i ovaj dokumenta Hdnama izložena i onaj plašt. Najstarija slika u Bosni i Hercegovini, dosta tih misnica, kaleža, križeva, većinom rad tu funjičkih majstora, znači, ovaj, jer je Funjica bila poznata po tim rudama. Ahdama je potpisana 1463. godine 28.5. To je jedno mjesto Milodraž, to je kiseljačka općina tamo. A imamo i, tu je bio taj voljni logor, tu je potpisana. Znači, kad je izašao Franđa Ozviđović pred sultana, tražio da zaštiti katolike i Franjevce na ovim prostorima, da mogu slobodno ispovijedati vjeru. Eto, tako da je ona potpisana 28.5. Imamo isto u jednoj sobi, imamo numizmatiku i arheološki iskopina iz 12. stoljeća prije Krista, novca grčkog, rimskog, srednjovjekovnog, bosanskog novca, pa sve do 19. stoljeća i nešto i ovih papirnih novčanica i galeriju slika, dosta bogatu, znači preko 250 slika raznih majstora. Dolaze turisti, znači tu imamo i lječilište, tu reuma, ali tako da dosta posjetitelja dođe, ovaj, da se tu ovaj, no, da se odmore i tako. I onda dosta imamo tu i posjetitelja. A imamo i najavljenih grupa, studenti i tako.